Uroš Grahovac, kojeg je takozvana nova skupštinska većina od 17 odbornika izabrala za predsjednika, ušao je u podne u predsjedničku kancelariju. Sa njim su bila još trojica odbornika predstavljena kao komisija za primopredaju koji su promijenili bravu na vratima. Grahovac tvrdi da nisu tačni navodi o obijanju kancelarije. Dolazeći danas tu u kancelariju nismo zatekli gospodina Dončića. Dakle, odmah da kažem za sve medije, mi smo u kancelariju ušli potpuno normalno, dakle, kancelarija je bila otvorena, nismo ništa probijali, otvarali na silu. Radislav Dončić, predsjednik Skupštine opštine, ubrzo potom je također promijenio bravu na istim vratima. Pregovori dvije strane u predsjedničkoj kancelariji trajali su više od 3 sata, ali bez konkretnog rezultata. Hoću da kažem zbog građana Gradiške, neka oni sami procijene šta se krije iza ovog svega. Znači, za njih ne vrijedi ni sud, ni poslovnik, ni statut, nego sila. Ja zato nisam i uspjeli smo evo, u međuvremenu da bravu pratimo ponovo onu koja je bila i na kraju krajeva opet sam u kabinetu svom. Na problem u Skupštini opštine Gradiška u svjetlu današnjih događaja na konferenciji za medije ukazao je i načelnik Zoran Latinović, koji je o svemu obavijestio i policiju. Očigledno u režiji SNSD-a, koji u potpunosti izgubio kompas, pokušava se demokratija uvesti pajser revolucijom na način da se obijaju službene prostorije. U uslovima kada je pokrenut spor kod Ministarstva uprave i lokalne samouprave, kako bi se izašlo iz jedne situacije nedefinisanih odnosa u pogledu vršenja skupštinskih dužnosti. Neizvjesno je kako će se razriješiti ova situacija zbog koje su revoltirani mnogi građani. Izvjesno je da će u srijedu ujutru na isto radno mjesto doći i Radislav Dončić i Uroš Grahovac.